slušati, biti tiho i u miru. Sve vas od srca pozdravljam. Svjesni smo da ne idemo na šetnju ni na izlet, nego želimo obaviti pobožnost križnoga puta na ovu nedjelju cvjetnice muke gospodnje. Razmišljat ćemo o svom križu, o svojim obiteljima, kako bismo unijeli mir, razumijevanje, poštovanje i pripremili srca svoja za vazmeno trodnevlje i uskrsno jutro. Pokušajmo tako i organizirati se u hodu bez veće priče, ići po četvorica, ne prelaziti, kad budemo cestom išli, ono bijelu srednju crtu, ne hodati stazom, nego svi budimo u procesiji hoda. Na sredini će biti križ, ovaj koji se nosi, naprijed će ići mladi ministranti s ovim križem u obliku srca, a mi se možemo onda podijeliti pola ispred ovoga križa, pola iza. Pomolimo, pjevajmo i razmišljamo. Pozdravljamo svakoga od vas. Da li ćemo započeti s pjesmom? Može. Strašna muka koju trpi Isus Bog, na što njega samo nuka naroda grehne voljno. Isuse, želim te sresti. Povedi me za sobom. Mario, nauči me stalno pristajati uz Isusovu riječ, hodajući sve do vrhunca Kalvarije mog života. Pomozi mi da govorim kao ti, neka mi bude. I činim sve što mi Isus kaže. Oče, evo me, želim ući u tajstvo tvoga sina Isusa, da me danas prepoznaš kao svoje dijete koje ti se vraća. Amen. Prva postaja. Isusa osuđuju na smrt. Klanjamo ti se, Kriste, i blagoslivamo te. Jesi po svojem svetom križu otkupio svijet. Bog osuđuje zlo i grijeh, ali nikada čovjeka. Tebe je, Isuse, osudila ljudska mržnja i okolost, grijeh i nevjera Bogu. Na tebe su pali svi grijesi, sve ljudske povijesti, a ti si ih prihvatio da pokažeš da je Bog jači i da On hoće da svi postanemo sretni. Pomolimo se. Gospodine Isuse Kriste, u krštenju smo svi postali Božja djeca zaslugom Tvoga spasiteljskoga križa. Očuvaj svoje izabranike od zla i grijeha
radi ljubavi svoje prema nama i radi žrtve koju si za nas primio, Ocu, koji živiš i kraljuješ u vijeke vijekova. Amen. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj danas i otpusti nam dugove naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Smiluj nam se, Gospodine. Smiluj nam se. Strane, snimaj brdo, joj.
da ostane. Klanjamo ti se Kriste, blagoslivljamo te. Jesi po svojem svetom križu odgubio svijet. Težak je tvoj čir bio, Gospodine, ali ti si ga uzeo s ljubavlju radi našega spasenja. Ti si po križu postao spasitelj čovjeka i gospodar ljudske povijesti. I mi vjerujemo da ćemo u križu naći smisao svoga života sa svim patnjama i trpljenjima. Pomolimo se. Ne daj, Gospodine Isuse, da odbacimo tvoj sveti križ. Ne dopusti da proklinjemo vrijeme koje nam je darovano i da se tužimo na svoj život. Nego nam podaj milost da koračamo za tvojim križem s ljubavlju i da s njime pobjedimo sva zla koja nas nalaze. Koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova.